Hvala potpredsjedniče. Kolega Lipošćak, lijepo ste rekli da su lovci čuvari prirode, da se oni brinu i o očuvanju okoliša, pa i njih 65000 u Hrvatskoj i očuvanju biološke raznolikosti. I upravo na prijedlog športsko-ribolovnih udruga, lovačkih udruga, zakupaca, ribnjaka koji trpe ogromne štete od ribojednih ptica, bilo je u prvom čitanju predloženo i ušlo je u zakon da bude lov na divljač i kormoran, odnosno veliki vranac. I nije dobro da je izbačen, ostavljeno je da se mogu podnijeti zahtjevi Ministarstvu zaštite okoliša i prirode da se odobri lov ako je negdje prekomjeran, a nigdje nije napisano kako će se raditi monitoring, ko će ga raditi i ko će platiti štete ako nastanu prije svega na slatkovodnim ribnjacima. Oni se već 2-3 godine nisu isplatile, u milijunskim iznosima zakupci su došli u financijske probleme, a mi ovdje sad dvojimo da li Ministarstvo zaštite okoliša se slaže s Ministarstvom poljoprivrede ili ne. Pa onda nek Ministarstvo zaštite okoliša osigura sredstva za štete na slatkovodnim ribnjacima i športsko-ribolovnim udrugama. Hvala. Hvala. Odgovor.